Pozdrav ljudi svima, dobrodošli u novi video. Prvo vam se želim na početku ispričati što nije bilo videa prošli tjedan. Naime, bio sam puno u gužvi, puno u strci i našao sam si jedan novi posao koji ću raditi. A i kolokvi mi kreću i tako dalje, tako da se više moram fokusirati na tu stranu. Vidio sam puno vas da je odgledalo naše videe, što novije, što starije, i da ste skočili na ovaj naš bus, ali ovaj naš traven bus nije onaj hop-off, hop-on bus, to jest hop-on, hop-off, ovo je samo hop-on, znači kad uskočite u naš autobus idemo ride the wave all the way. Kao što znate, stavio sam vam anketu kao što stavljam i svaki ponedjeljak. To je bilo prošli tjedan, birali ste između Mađarske i Srbije. Srbija je razvalila, da ne kažem, inače uvijek ovako između 50-50, ovaj put Srbija preko 60% ako se ne varam. I bez previše odugovlačenja bacamo se u današnji video, a to je Top 5 stvari koje niste znali o Srbiji. Broj 1. Te maline koje jedete su srpske. Srbija je jedna od najvećih svjetskih izvoznika maline. 2012. godine Srbija je bila odgovorna za gotovo 95% svjetske maline. Pored maline, Srbija je vodeći izvoznik šljiva, suhih šljiva, jabuka i krušaka u Europi. Broj 2. Petina drevnih vladara Rima rođena je na današnjem srpskom tlu. Između 3. i 4. stoljeća na prostoru današnje Srbije rođeno je ukupno 18 starih rimskih careva. Proslavljeni rimski car Konstantin Veliki rođen je u današnjem gradu Nišu. Prvi je proglasio kršćanstvo službenom religijom. Mene samo zanima zašto nam ovakve stvari ne spominju u školi. Svi smo učili o Konstantinu Velikom i kako je stvari radio, a nitko se nije potrudio spomenuti da je čovjek iz Niša. Ali, nećemo o školstvu. Idemo dalje. Broj 3. Zaboravite švicarski sat. Srbija je mjesto gdje je izumljen sat. Srpska industrija satova starija je od svjetske poznate švicarske. Otprilike 200 godina, prije nego bilo gdje u svijetu, u Srbiji su se koristili satovi. Broj 4. Prvi svjetski vampir. E sad jedna činjenica koja je jako zanimljiva i koja će ove entuzijaste natjerati da otvaraju i prolistaju koju knjigu. Mislite li da je prvi svjetski vampir Drakula? Netočno. Prvi vampir je Petar Blagojević iz Srbije. Još u 18. stoljeću Europljani su bili histerični i svi su se smrtno bojali da vampiri ustanu iz groba kako bi sahranili njima i njihovim voljenima. 1725. godine u selu Kiseljevo umro je poljoprivrednik pod imenom Petar Blagojević, ali nije ostao mrtav. 3 dana nakon smrti Petar se vratio iz groba, pojavio se pred sinom i tražio hranu. Njegov ga je sin hranio, ali sljedeće noći kad se Petar vratio tražeći još, sin ga je odbio. Sljedeće jutro sin je pronađen mrtav, a par dana nakon tog događaja pronađeno je još 9 mrtvih seljana. Prije svoje smrti svi su se seljani žalili na iscrpljenost i činilo se da su izgubili velike količine krvi. Ako to nije bilo dovoljno sumljivo, svi su također tvrdili da su sanjali kako ih je posjetio Petar. Ono što su pronašli u Petrovu grobu šokiralo je sve, jer je Petrovo truplo bilo savršeno sačuvano, a usta su mu bila oblivena krvlju. Danas naravno imamo objašnjenja za sve ove događaje iz 1725. no tada se to činilo kao nekakvo veliko nadnaravno zlo. Broj 5. Beograd je grad s najboljim noćnim životom na planeti. Da, dobro ste čuli. Lonely Planet, veliki izdavač turističkih vodiča, proglasio je Beograd za grad s najboljim noćnim životom na svijetu. Znači, grad obiluje noćnim klubovima, koji su osim na ulicama smješteni i na splavovima duž obale Save i Dunava. Godišnji prihod koji grad ostvari od turizma iznosi oko pola milijarde eura. I to je to ljudi, to je sve za ovaj video. Kao što znate, pretplatite se na kanal za još ovakvog sadržaja, zapratite me na Instagramu kako bi mogli glasati svaki tjedan, to jest preferiram svaki ponedjeljak, ali stvarno ne znam kako će sad ovo sve izgledati i s fakultetom i s kolokvijima, taman sad kreće drugi val kolokvija, i sa poslom, tako da trudit ću se izbacivati jednom tjedno barem, iako mi je prioritet bio 2 put tjedno, ali eto, ljudi, planovi se mijenjaju.
Uglavnom, to je to od ovog videa, nadam se da vam je bio poučan, udarite jedan komentar ako već niste, pišite odakle ste vi, znam da vas dosta ima iz Srbije, tako da definitivno napišite, imate jedan veliki, veliki pozdrav iz Hrvatske.